Buongiorno ili dobar dan, ili što god ovisi kako gledate ovaj video i dobrodošli u Cybercritiamo podcast. Pozdrav Luke, prije nego što počinjemo, lajkić, komentarić, pišite se mom kanalu, nemojte zaboraviti upaliti notifikacije da pogledate sve moje videe čim izađu. I ako hoćete, možete me zapratiti na moju stranicu Instagrama i linkić za tu stranicu možete naći u infoboxu. Koje su najzadnje novosti? Nećemo ovaj put prokomentirati samo Milan, nego nešto veće, nešto što je spojeno sa talijanskim nogometom, a to je Pep Guardiola. Pep Guardiola je spominjan kao mogući novi trener talijanske reprezentacije. Na početku je to bila neka pričica, nije ništa bilo iskreno, svi smo rekli čudno, ali sad je na stolu ponuda od Maldinija, od Giovanni Malagoa i od Leonarda, bivšem treneru Manchester City. Reći ću malo svoje mišljenje o tome i onda ću reći i neke novosti koje su vezane uz to. Prvu stvar, interesantno da talijanska reprezentacija po prvi put u svojoj povijesti bi se mogla obratiti stranom treneru. U talijanskoj povijesti nikada Italija nije imala trenera koji nije bio Talijan. To već je dokaz da možda pokušava se nešto promijeniti na načinu vođenja i ne samo ekipe, nego cijelo mišljenje oko talijanskog nogometa i talijanske reprezentacije. Guardiola je interesantna opcija, ali nisam baš siguran da li bi mogao raditi na način kako on je navikao. Prva stvar, on je bio uvijek naviknut raditi na svakodnevnoj bazi. On je trener koji znamo jako utječe puno na koliko igrači rastu i koliko samopouzdanja dobiju s njim i kako su se poboljšali. Mnogo igrača su postali puno bolji pod Guardiolom. Ali jer on radi na svakodnevnoj bazi sa treninzima i s vremenom. Mnogo puta da je on pričekao neke igrače. Nije odmah imao nešto od novih igrača, nego kako je radio s njima i gradio nešto s njima, onda je tek dobio rezultate. A sa reprezentacijom to nažalost ne možeš, jer to moraš ukratko, moraš biti brz i moraš odmah donositi rezultate. Plus, neću reći da Guardiola je uvijek imao lak posao, jer istina je da je on puno trošio, ali nije da je on uvijek kupovao najbolji igrači. Kupovao je puno, a mnogo puta i neću reći nepoznate, nego i igrači koji su imali nešto u sebi, ali ih je puno platio i je uspio njih poboljšati, a u reprezentaciji to ne možeš raditi, jer naravno ne možeš kupovati igrače, imaš na raspolaganju 20, 25, 30 igrača i ti moraš odlučiti koji se najviše tebi sviđa ili najviše paše, to je način igranja. On znamo, voli posjed lopte, voli moderni nogomet i ko od talijanske trenutne ekipe bi se mogao to uklapati, imaš tih opcija, na primjer Calafiori, Bastoni, Barella, Tonali je sigurno igrač koji bi mogao dobiti puno pod Guardiolom. Po meni jedan igrač bi mogao biti čak od Milana, to je Ricci. Jedan interesantna opcija, on voli te igrače koji se vole ulaziti iza leđa, to su, na primjer, kao Fratesi. Znači, ima tu interesantnih opcija. Problem je da ne znam koliko će on imati mogućnosti rada, koliko će on imati vremena, jer znamo da s reprezentacijama nema se puno vremena i moraš biti konkretan. Primjer, jedan koji, neću reći da je kao Guardiola, ali je sličan po načinu vođenja Guardioli, to je Luciano Spalletti. On je imao baš te probleme. On je naviknut raditi jako puno s ekipom, s igračima i nakon
možda godinu dana, godinu i pol, uspije dobiti te rezultate, ne odmah. Naprimjer, jedan Mauricio Sarri, koji bi se mogao tako usporediti. Ali njima treba vremena. I baš Spalletti i se odmah sudario s realnošćom i vidio je da nije lako i nije ista stvar raditi sa reprezentacijom i s klubovima. Pogotovo sa reprezentacijom možda ne možeš tako puno utjecati na nivo samih igrača. Tako da ne znam da li bi Guardiola s te strane mogao raditi na način na kojem je on naviknut. Ali, ako dobije šansu, ako dobije mogućnost i ako bude strpljenja, onda bi on mogao biti jako, jako interesantna opcija. Znam, on je jako vezan uz Italiju, pogotovo uz moju Brešu. On je došao tu u jednom bitnom trenutku njegove igračke karijere, kad je imao problema sa dopingom i u Breši je nekako se pronašao i uvijek je imao predivne riječi za moj grad, ako mogu, jer Breša je moj grad. Tako da za Guardiolu kao čovjek ne mogu ništa reći, jer plus ja, kako je on baš iz Breše, sam upoznao mnogo ljudi koji su radili s njim, koji su ga upoznali i prije i poslije, nego što je bio trener ili igrač, i uvijek su svi rekli da je kao čovjek odličan i ostao lijep trag, pogotovo u Breši. Znači, znamo koliko je on vezan općenito uz Italiju, uz talijansko prvenstvo, uvijek je imao jako lijepe riječi za Milan. Sjećam se kad je rekao da svi se boje i svi se smiju kad pričaju o Milanu, jer znaju da ako se vrati na ono što je bilo nekada, onda nema spasa za nikoga. To je nešto što je rekao Pep Guardiola i to je s jedne strane interesantno i možda je istina, ali to nećemo danas prokomentirati. Ali on je dokazao više puta koliko voli Italiju i voli općenito talijanski nogomet. Zato me nije začudilo da kad se spominjalo njega da to moglo biti istina. A šta se dešava stvarno? Jako teško da će Guardiola na kraju postati talijanski novi izbornik radi jedne stvari, a to je novac. Izgleda da Guardiola je zapitao 20 milijuna godišnji za biti trener talijanske reprezentacije. Ne znam da li je to namjerno, u smislu, ja znam da si to ne možete priuštiti, ja ne želim otvoreno reći ne, nego ću vam bubnut nešto što vi ne možete meni osigurati i onda nema smisla za nastaviti. Ili jednostavno on je naviknut na takvoj razini raditi, sjetimo se u Cityju koliko imao plaću ili vidi druge plaće drugih trenera, na primjer Ancelotti ima 10 i on možda je tako rekao, ako stvarno želite mene, onda me morate platiti. Sigurno je, u Italiji je to, pogotovo čitam komentare, svi su rekli da li je čovjek normalan i da li shvaća gdje on dolazi. Jer znamo, reprezentacije nemaju iste novce, nemaju na raspolaganju kao klubovi. To svi znaju, ne stoje isti sponzori, ne stoje iste stvari kao s običnim klubovima. Ali i da se možda Guardiola drugačije ponio, možda bi i druge reprezentacije njega pitale. Ko zna. Iskreno ne znam, ali to su ja samo hipotiziram i pričam i govorim šta ja mislim o tome. A istina je, meni isto kad sam pročitao 20 milijuna eura, sam pomislio, a zašto? Ako stvarno želiš doći tu i rekao si, ne znam da li direktno, ali ako si već popričao možda sa Maldinijem i znamo kakav je odnos baš pozitivan između Maldinija i Guardiole, jedan i drugi su uvijek imali predivne riječi jedno za drugog. A ako ti stvarno želiš doći tu, onda ne znam da li to izgleda provokacija, ne znam da li to izgleda nešto namjerno, ali neću reći da onda ne pokažeš nikakvog respekta prema talijanskoj reprezentaciji, ali da izgledaš da se ismijavaš, da. Jer, mislim, bilo koja reprezentacija rijetko kad se mogla dopustiti 20 milijuna eura za jednog trenera. Mislim da nikad se nije to desilo. I Guardiola je najbolji trener u zadnjih 20-30 godina.
Dapače, ali to ne znači da onda neke reprezentacije moraju jednostavno ostati bez novaca radi toga. Pogotovo kad smo već rekli, Guardiola ne može utjecati možda direktno na igrače kao da je običan trener, nego tu si izbornik. Izbornik i trener su totalno drugačije uloge i moraju totalno drugačije raditi s igračima. Gdje po meni izbornik puno je bitnije ne samo tehnika, nego je puno bitna ovo. Na primjer, ajmo uzeti Hrvatsku. Zlatko Dalić nije nikad bio neki stručnjak po pitanju tehnike, po pitanju kako postavljati ekipu, naći neka rješenja po pitanju postavljanja igrača, ali je uvijek jako dobro radio s glavom. Ajmo usporediti u drugom sportu, Lino Červar. I on isto, kao izbornik rukometne reprezentacije, možda nije bio kao jedan Sigurdsson što je sad kad vodi hrvatsku reprezentaciju, ali je jako dobro radio sa glavom igrača, jako je uspio naći neku štimu, uspjeti se prispojiti s igračima i to će ti omogućiti doći više do rezultata. To, na primjer, po meni 100% De La Fuente to radi. Jer ok, bitno je kako stojiš na terenu, ali ti moraš naći neku empatiju sa igračima. Ancelotti je kralj za to, ali ako nemaš igrača na raspolaganju, vidjeli smo u Brazilu, onda možeš doći do problema. Zato je, da li je Guardiola taj čovjek, možda je, možda nije, ali kužim ako talijanska reprezentacija i općenito talijanski nogomet i Fidžići, Malagò, Leonardo i Maldini odlučuju se ne za Guardiolu, ne samo radi novaca, nego i radi drugih razloga. Naprimjer, jedan čovjek koji je po meni stvoren za bit izbornik je Jose Mourinho. On bi mogao biti jako dobar jer on taj voli uvijek tu komunikaciju, voli to da svi su protiv njega i to igrače isto malo povuče. Scaloni je isto tako bio dobar po tom pitanju. Ali Guardiola ne znam, jer ne znam da se on može suočiti s takvim velikim problemima. On je imao takav veliki izazov u svojoj karijeri. Gdje god je išao, uvijek neću reći da je našao sve gotovo, ali je bilo lakše raditi nego što bi bilo sa talijanskom reprezentacijom, to je sigurno. Ali vidjet ćemo što će se desiti. Ponavljam, u trenutku kad je on zapitao 20 milijuna eura za svoju godišnjicu, već treba sve biti jasno. On se ponaša kao da je trener, a ne kao da je izbornik. I to onda može stvarati problema. Znači, ako Guardiola tako neće doći kao izbornik Italije, ko bi mogao biti? Ja ponavljam, da sam ja na mjestu Maldinija, ja sutra dovedem Antonija Contea, koji već radio sa talijanskom reprezentacijom, pozna mnogo igrača, Bastoni je bio pod njim, Barella je bio pod njim, mnogo igrača iz Napolja su bili pod njim, Buongiorno, Politano, imaš tu puno igrača koji su igrali s njim i on može biti ta uloga koji zna kako raditi s igračima, ima neku empatiju i on je taj za brze rezultate. Koliko puta smo vidjeli da on 1-2 sezonu i onda sve pukne. Zato on bi mogao biti za talijansku reprezentaciju. Već smo vidjeli 2016 da je bio u stanju dovesti najlošiju po meni, kad gledamo sve skupa, reprezentaciju zadnjih 10 do 15 godina Italije do odličnog rezultata jer je ispala od Njemačke na penal u četvrtfinale nakon što je izbacila Španjolsku. Znači da Italija, ako se opusti Conteu, bi mogla naći jako dobro rješenje. Guardiola je nešto interesantno, upitno, ali jako teško, jer rekli smo, s jedne strane da li je on u stanju to raditi i s druge strane novac, jer to je vrlo, vrlo bitno. Vidjet ćemo šta će se desiti. Ljudići dragi, lajkić, komentarić, pišite se mom kanalu, nemojte zaboraviti upaliti notifikacije i kako uvijek kažem, sarà perché siamo sempre, i forza Milan sempre. Pozdrav Luke, ciao!